You ready? Let's go! Svi znamo da teško je. O, teško je. Slušaj, Dijana, slušaj, znam, možemo razgovarati. Znam da smo dugo bili zajedno, da smo se voljeli, stvarno smo se voljeli. Ja sam tebe volio, no ja moram poći. Tu je torba, moram u obranu domovine. Za Hrvatsku. Moram poći, žao mi je, ja sam tebe zbilja volio. Imaš grb u našoj sobi koji će ti zauvijek će te podsjećati na mene. Da moram poći, to je to. Za domovinu ginanje. Žao mi je. Dijana mu to može podnijeti. Ja idem ginuti za domovinu. Zapravo, ja ću preživjeti. Ja ću svakog vojnika ubiti i preživjet ću ovaj rat. Vratit ću se voljenoj Dijani. Ja je volim, još uvijek. Mada smo imali nesuglasica tijekom godina, ja je volim. Užasno mi nedostaje. Jako mi je teško. Ne mogu jednostavno proći preko toga. Plačem svaki dan, pijem svaki dan. Užasno je. Ovo nema smisla. Ovo je čisti apsurd. Tvoj život, ti se možeš početi oporavljati. Mlada si i prekrasna. Ja sam svjesna da on dao svoj život za domovinu, ali ne pluči sada. Ne pluči sada, jer tvoj život nije otišao u propast. Pogledaj se, nosiš taj rubac kao kakva stara baba. A prvi susjed koliko te već voli, skini rubac i počne živjeti. Počne živjeti, on je, gotovo je. A možda mogu probati. Moram nastaviti dalje. Jednostavno ne mogu. Marija mi cijelo vrijeme nagovara i da skinem taj rubac. Ali on još uvijek ima njegov miris. Ja znam da je ovo malo čudno jer sam ja Petrov prijatelj, ali ja sam oduvijek želio Dijanu. Volio sam je. Samo sada to mogu napokon pokazati. Jer on je mrtav. Petar je mrtav i uvijek će biti mrtav. Dijana i Petar su bili u braku 20 prekrasnih godina, ja sam toga svjesna. Ali njen život se sada svodi na tugovanje, mise i rakiju. To više apsolutno nema smisla. Ona mora nastaviti dalje. Jednostavno mora. Život ide dalje. Ja ne mogu vjerovati da me ona varala. Uvijek sam volio Dijanu. Uvijek. Ona mi tako zabila nož u leđa. Ne mogu vjerovati. Stvarno. Ovo ti je za Dijana smeće. U 17:00 smo danas primili dojavu o mogućem umorstvu. Sada idemo na očevid vidjeti šta se dešava. Očekujemo nelijepu situaciju zato što prijava na telefon je zvučala zaista strašno. Gospođa je bila jako uplašena. Ovog trena jurimo, evo samo da moja kolegica popuši cigaretu, ja popijem pivu pa ćemo krenuti. Policija! Dobar dan. Dobar dan. Sjedite slobodno. Gospođo, mi smo dobili prijavu da se tu dogodilo ubojstvo. Je li to istina? Istina, ja sam još u šoku. Ja ne mogu vjerovati da se to dogodilo.
Kada se desilo, gospođo? Ne znam, nisam sigurna, ali mislim da se vratio. Ko se vratio? Ponajviše moj teta. Gospođo, prestanite plakati. Prestanite plakati. Recite nam od početka što se dogodilo. Ne znam, ja sam ušla u taj WC, sve je bilo puno krvi i ne znam, u šoku sam. Gospođo, nemojte plakati. Petar! Mrtav je. Mrtav je, kapetane. Mrtav je. I napravili smo očevid. Ispostavilo se da je doista osumnjičenik PM počinio zločin po nazivu ubojstvo. Kada smo obavljali intervju informativni sa dotičnom gospođom koja je prijavila ubojstvo, ispostavilo se da zaista PM je ubojica, nakon čega je on ušao u prostoriju gdje smo mi obavljali informativni intervju, nakon čega smo ga mi natjeravali posuda. Posuda. Bilo je iscrpno, bilo je mukotrpno, ali policija napravila svoj posao. Osumnjičenik je ubijen.